U prostorima smo u kojima su se obrazovale tisuće i tisuće srednjoškolaca posljednjih 25 godina. Naime, 1985. sagrađena je ova škola predviđena za 2000 učenika. Stariji će se prisjetiti da se isti srednjoškolski centar tada zvao Centar za usmjereno obrazovanje Vladimir Bakarić. Imao je ekonomsko, upravno-pravno, strojarsko i elektrotehničko usmjerenje. Začetak naše gimnazije bio je upravo u okviru spomenutoga centra, kada se 1990. počeo izvoditi program obrazovanja prirodoslovno-matematičkih tehničara. Predviđanja utemeljena na podacima vezanima uz interese učenika za upis navedenih programa bila su točna. Od tada do danas gimnazija Velika Gorica uglavnom ima 16 razrednih odjeljenja i približno 450 učenika. Ratnih je godina kada se brinula o prognanicima imala više od 550 učenika. Spomenute je godine podijeljen prostor između triju škola. Pod istim su se krovom skladno suživjeli djelatnici i polaznici ekonomske, srednje strukovne i gimnazije. Vršiteljica dužnosti ravnateljice gimnazije 91. bila je profesorica Dubravka Cundeković, aktualna nastavnica hrvatskog jezika. Sljedeće školske godine pa sve do 2009. ravnateljica bila profesorica Biserka Dijanežević, sadašnja nastavnica matematike. Iste godine ravnateljicom postala, a i danas je profesorica Brankica Žugaj, magistrica prirodnih znanosti, bivša nastavnica biologije i kemije. Gimnazija Velika Gorica izuzetnim rezultatima na natjecanjima te sudjelovanjem u kulturnim, humanitarnim i brojnim drugim aktivnostima nastoji obogatiti hrvatski odgojno-obrazovni sustav, a postavljenim kriterijima i odnosima stvoriti prepoznatljiv imidž privlačan budućim naraštajima.